Dakle, ja vam mogu samo ponoviti ono što sam govorio ranije, ono što govorim sad i ono što ću vjerojatno govoriti, naravno ovisno o potezima gospodina Dodika, ali govorio sam i prije i sada stojim kod tog stava da je najveći destabilizirajući faktor u Bosni i Hercegovini upravo gospodin Dodik i da njegovi potezi zapravo ne pokazuju jednu konstruktivnu namjeru da Bosna i Hercegovina zapravo postane puna funkcionalna država u pravom smislu riječi koja će garantirati sva prava svim entitetima i svim svojim građanima. Prema tome, kažem vam, ja se s predsjednikom nisam slagao prije, ne slažem se ni sad, a vidit ćemo kakve će poteze dalje vući gospodin Dodik, no ne vjerujem i ne vidim iskrenost u potezima koje povlači.